glava 28. Da, srebro ima žice i zlato ima mjesto gdje se topi. Gvožđe se vadi iz praha i iz kamena se topi mjed. Mraku postavlja među i sve istražuje čovjek do kraja, i kamenje o tami i u sjenu smrtnom. Rijeka navre s mjesta svojega da joj nitko ne može pristupiti, ali se odbije i odlazi trudom čovječim. Iz zemlje izlazi hljeb, a pod njom je drugo, kao oganj. U kamenju je njezinu mjesto safiru i ondje je prah zlatni. Te staze ne zna ptica, niti je vidje oko Kragujevo. Ne ugazi je mlado zvijerje, niti njom prođe lav. Na kremen diže ruku svoju, prevrče gore iz dna. Iz stijene izvodi potoke i svašta dragocjeno vidi mu oko. Ustavlja rijeke da ne teku i što je sakriveno iznosi na vidjelo. Ali mudrost gdje se nalazi? I gdje je mjesto razumu? Ne zna joj čovjek cijene, niti se nahodi u zemlji živih. Bezdana veli, nije u meni, i more veli, nije kod mene. Ne može se dati čisto zlato za nju, niti se srebro izmjeriti u promjenu za nju. Ne može se cijeniti zlatom ofirskim, ni dragim onihom, ni safirom. Ne može se izjednačiti s njom ni zlato, ni kristal, niti se može promijeniti za zaklade zlatne. Od korala i bisera nema spomena, jer je vrijednost mudrosti veća nego dragom kamenju. Ne može se s njom izjednačiti topaz etiopski, niti se može cijeniti čistim zlatom. Otkuda dakle dolazi mudrost? I gdje je mjesto razumu? Sakrivena je od očiju svakoga živoga i od ptica nebeskih zaklonjena. Pogibao i smrt govore, ušima svojim čusmo slavu njezinu. Bog zna put njezin i poznaje mjesto njezino. Jer gleda do krajeva zemaljskih i vidi sve što je pod svim nebom. Kad davaše vjetru težinu i mjeraše vodu mjerom, kad postavljaše zakon daždu i put munji gromovnoj, još je onda vidje i oglasije, uredije i pretražije. A čovjeku reče, gle, strah je Boži mudrost i uklenati se odazla jest razum.